službena bilješka je vezana uz ovo vještačenje. I tu je pisano, prvi puta se spominje da gospodin Blažević nije stigao izraditi vještačenje, da nije raspolagao sa relevantnom dokumentacijom od 2.8.2010. Dakle, to je poslije podizanja optužnice. Na čiju inicijativu je sastavljena službena bilješka od 2.8.2010. koju ste potpisali vi i zamjenica ravnatelja gospođa Sani Ljubičić. Taj zapisnik je zajednički dogovor. Zajednički dogovor. Tako. Možete nam to pojasniti kako mislite zajednički dogovor? 2.8.2010. Da. A imate u sudskom spisu. Sve lijepo piše da smo zbog... Nemamo u sudskom spisu, zato molim da nam pojasnite to. Upravo je to razlog zato što to nedostaje već 5 godina u sudskom spisu.